Nakon dugo vremena broj novozaraženih i pacijenata na respiratoru pao ispod 100. Priveden vlasnik teretane u Zagrebu koji je otvorio objekt, u škole se vratili učenici od 5. do 8. razreda. Policija objavila detalje četverostrukog ubojstva i samoubojstva u Šibeniku, motiv poslovni sukob. Od posljedica zaraze koronavirusom preminuo znanstvenik i političar Miroslav Tuđman.